Socijaldemokratska vizija života polazi od slobode, a to podrazumijeva oslobođenje od svakog straha i jednake šanse za sve. Takvo se društvo, ističe Jovanović, može graditi obrazovanjem. Ako svako dijete koje se rodi u Hrvatskoj nema jednaku šansu da završi najkvalitetniju školu u skladu sa njegovim mogućnostima i da nakon toga dobije radno mjesto ili završi fakultet pa dobije radno mjesto od kojeg će moći pošteno živjeti, onda to nije društvo jednakih šansi. Ministarstvo stoga kroz izmjene zakona namjerava osigurati da godinu dana prije polaska u školu sva djeca pohađaju obavezni jednogodišnji predškolski odgoj. Jednaka prava za sve uvode se i kod upisa u srednje škole. Elektronski upisi učenika u srednje škole opet čine jednako dostupno upisivanje u škole svakom djetetu. Neko dijete sa nekog otočića može bez da dodatnim troškom odlazi u Zagreb upisati se preko interneta u školu koju želi. Besplatno školovanje, kaže Jovanović, omogućilo se i uspješnim studentima. Ova vlada je donijela po prvi put odluku da svi studenti koji redovito ispunjavaju sve svoje obveze i skupe 55 ECTS bodova ne moraju plaćati školarinu. To je ukupno 1 milijardu kuna za 3 godine. U sustavu obrazovanja značajno je mjesto Istarske županije i grada Pule, istaknuo je Jovanović. Pulsko je sveučilište kao spona gospodarstva i sustava obrazovanja predvodnik u razvoju Istre. Mislim da sveučilište u Puli ima veliku šansu i da smo mi u ovom sazivu ministarstva osigurali sredstva za izgradnju studentskog doma bez kojeg zapravo ne možemo govoriti o pravom sveučilišnom gradu. Jovanović je najavio i dobrovoljno uvođenje džuda u škole kao prevenciju nasilja, ali i poticaj za bavljenje sportom koji razvija naviku poštovanja i samopoštovanja.